Možemo. Pozdrav svima, dragi ljudi dobra. Želim vam ispričati jedan primjer autobiografski zbog svjedočanstva svakome onome kome se čini da se nalazi u bezizlaznoj situaciji. Da je to samo pogled iz naše mikroperspektive koja je dodatno sužena ako smo kroz ranjenosti se puno družili sa strahom. Ja osobno jesam davnih dana. Zato je između ostalog program Pospremi glavu iskustven. Jer su me mnogi od vas pitali kako si izašla van, kako si spasila djecu od narcisa, kako si uspjela sebe izliječiti do tih razina. Da vam ispričam kroz jedan od mnogih primjera, puno ih je u Ja sam Petra, nećete me slomiti, puno ih se izloži u radu 1 na 1 u Pospremi glavu, a i o mnogima svjedočim kroz naše radionice Čovjek, radionice Pospremi glavu na promocijama knjige i javno govorim o tome. Puno toga se i kroz moja gostovanja u medijima, podcastima može iščitati. Evo vam jedan konkretan primjer iz davne jedne zime 1999. godine. Jedna je prestravljena, preplašena, nesigurna, potpuno egzistencijalno, nesamostalna, neovisno o očevoj mirovini i studentskoj stipendiji, tadašnja studentica, današnja snimateljica ovog videa, sjedila naslonjena lica na smrznuti prozor tramvaja, onako pun onog zadaha zimske romantike kada se hvata ono okolo prozora i gledala izgubljeno u daljinu. Kroz tramvaj nije znala kuda ide i bila je toliko izgubljena da su joj se očito osjetile te vibracije iz nje do te mjere da su ju 2 puta prenuli da li je zadrijemala ili da li kuda ide ili joj treba pomoć jer joj je dobro. Bila sam sasvim prisebna tada, ali u stravičnom strahu. Kako ću sa tada friško saznanom, relativno friško jer sam to čuvala u sebi te zime, 1999. prije 26 godina. Još je trajala zima, pa je prešlo u 2000, dakle prije 25-26 godina. Nisam znala kako ću, saznavši, imajući tek par mjesečnu trudnoću koju sam vrlo vješto skrivala od svih, iznijeti i drugo dijete i svoje, tada druge krletke. I posljednje. No, kopajući, kako kažem u knjizi, ako nemaš lopatu rukom, ako nemaš ruku noktom, kopajući, kujući plan i ne odustajući od onoga što sam sebi se zaklela i Bogu da ću učiniti, a to je da ću biti zadnja u lancu prenošenja generacijske traume i štafete debilane, nesamopoštovanja i zamki u koje upadaju takve osobe u predatorske kandže i dodatno svojim nesamopoštovanjem pojačavaju predatorske kandže kroz godine, ne odustajući od te ideje da to riješim i da budem zadnja, da položim, da izdržim, da održim zakletvu Bogu, bebi u sebi, za koju tad nisam znala spol, kao i mojoj onoj, koja je tada imala nepune 2 godine, uspjela je danas ondašnja studentica izgubljena pogleda iz ledenog tramvaja s vrtoglavicama i mučninama mlade trudnoće, iako i tada mlade trudnice, izdržati i pronijeti kroz ledenu goru svoju zakletvu, u čemu su mi moja i ona i žderica, kako zovem djecu u knjizi Ja sam Petra, nećete me slomiti, uvelike pomogli. Pomogle su mi i moja oba oca na nebu, zemaljski i nebeski. Pomogao mi je i moj najmlađi brat Gaj, koji se preselivši se na nebo nastavio brinuti o nama zajedno sa mojim ocem i kojeg dječica prelijepo pamte moja, osim što danas žderica beskrvno liči na Gaja, što potvrđuju i Gajovi dečki, osim na misama zadušnicama nakon Gajovog tragičnog
preseljenja na nebo, tako i kasnije kada ih se sretne u gradu. Danas je Žderica ostvario svoj san, ostvario san svoga djeda Pere, moga oca, i ostvario san svih dobrih ljudi, a to je da se pretvori u viteza dobra. A ondašnja studentica svojim neodustajanjem dobila je najveću moguću lekciju sebi i donijela ju svijetu i gradu, urbi et orbi što se kaže, o tome da se neodustajanjem pronađe način i stvori snaga po putu svakome onome tko od puta s velikim pa nikada ne odustane. Iskoristite ovu živu anegdotu sa živim likovima u sebi, dakle ne priču od 5000 godina, da sebi kažete da možete, ako nepokolebljivo odlučite da hoćete. Proći kroz svoju ledenu goru, naći pritom alate kako dalje pobjeđivati nove izazove i donijeti svijetu ono što smo pozvani, a to je nebo iz kojeg smo se nakratko spustili na zemlju da bismo ga natrag zaslužili, donosivši ga kako sebi, tako i drugima, kroz misije koje po putu u svom životu otkrijemo. Velika pusa od ondašnje smrznute studentice i danas jedne beskrajno zahvalne mame, sretne supruge, prijateljice i vjerne sluškinje slugama, vjerne sluškinje idejama dobra, da se širi nebo po ovoj ravni zauvijek.